Dobar dan. Ovo je druga specijalna epizoda podcasta Prva linija. Naš stručni sugovornik u ovoj epizodi je Matija Blađe. Dobar dan. Dobar dan, Matija. Matija, zadnji put smo pričali o danu D. Dosta smo potrošili vremena na to. Mislim da smo prilično iscrpno pokrili tu ključnu operaciju na zapadnom frontu. A sad ćemo se osvrnuti na jednu od ključnih operacija na istočnom frontu. A to je bitka za Kursk. Pa Ajmo odmah na početku, je li to najveća tenkovska bitka u povijesti? Ovisi kako se promatra. E, ako ćemo gledati uže operativno područje same, samog njemačkog napredovanja operacije Citadele, onda možda ne, zato što je 1941. recimo kod Minska Bjeloštoka bilo e, tenkovskih bitaka koje su po broju uključenih tenkova bile i veće. Znači, kod Kurska u užem području je bilo oko šest tisuća tenkova, kod Minska je bilo 6,5 tisuća i to je potencijalno najveća tenkovska bitka. Ali, ako gledamo šire operativno područje i trajanje od dva mjeseca, što je bio obsegu koji se kontinuirano na operacije na tom dijelu fronta, onda u širom smislu je sudjelovao oko desetak tisuća tenkova i to onda jest najveća tenkovska bitka u povijesti. Dobro, hajmo mi se sad malo vratiti par kao kao nazad i da oslikamo neki kontekst situacije u kojoj dolazimo do bitke za Kursk. Znači, 1943. je drugi svjetski rat, traje sad već tri i pol, skoro četiri godine, jel? I Njemačka koja je 1942. Je na nekom svom maksimalnom teritorijalnom opsegu ono, osvajanja barem drugih teritorija, polako već krajem 1942. a pogotovo početkom 1943. počinje gubiti taj teritorij počinje gubiti neke značajne bitke. E, saveznici imaju sve više uspjeha u svojim operacijama i kad kažemo saveznici, pritom ne mislim samo na zapadni front nego i na istočni. E, ajmo pred šta je tu točno bilo ključno da je, e, možemo to tako reći, naciste, to je nacističku Njemačku natiralo malo u defanzivu. Da, 42. je bio vrhunac, u Africi su bili na vratima Egipta i Alaminu, na istočnom frontu su bili na vratima Kaukaza, zauzeli su Majkopi, bili su opasno blizu Baku i bili su 200 km od Moskve, zato što se Ržev još uvijek držao. Znači, to je vrhunac teritorijalne ekspansije koji se urušio u svega nekoliko mjeseci 42. Uh, u Sjevernoj Africi nećemo i detaljno obrađivati, ali u 9. mjesecu 1942. krenuo protunapad, druga bitka kod El Alamina, da bi kraju bili satirani do u petog mjeseca 1943. u mali dio Tunisa gdje se predalo preko 200 tisuća njemačkih trupa. Znači to su gubici gotovo ekvivalentni onima koji su, uh, koje su imali u Stalingradu. Na istočnoj fronti uh, su se, uh, na, bitka kod Stalingrada je svoja priča, uh, krajem 42. opkoljeni su u Stalingradu i opreostale snage su odgurnute snažno nazad kroz do Ukrajine, znači nekih tisuću km zapadno. Stalingrad je bio potpuno ociječen i na kraju se predao u veljači 43. Još jedna vrlo važna bitka koja se ne spominje dovoljno je Ržev. Ržev je izbočina koju su Njemci sačuvali nakon zimskih ofenziva 41. koja je bila oko 200 km jugozapadno od Moskve i predstavljala izravnu prijetnju za Moskvu. Gubici i Ruski i Njemački kod Ržjeva su jednaki onima kao u Bici kod Stalingrada. Ali zato što se fronta nije pomakla niti metra, nije toliko eksponirana kao bitka kod Stalingrada, ali u kontekstu gubitaka jednako je važna. I svi ti porazi su stavili Njemačku u vrlo tešku poziciju. E, Njemci su zanimljivi od 1942. tek prešli prvi put na ratnu ekonomiju, znači na e, neprekidni rad tvornica, na državno rekviriranje svog mogućeg materijala. Oni su da četrdeset 1942. još se pokušavaju provući u nekom polu ekonomiji. i to je bio potpuni nered. Znači, druge države su imali jasnu metodu industrializacije u ratu Velika Britanija, SAD, Rusija sa svojim premještanjem tvornica. Njemačka je nešto petljava i tek dva nakon tih gubitaka se sabrala i pokrenula pravu organiziranu ratnu proizvodnju. E, potrošila je svoju zalih, gotovo je potrošila svoju zalih u ljudstvu da bi se pripremili, da bi popunili gubitke nakon 42. Povukli su zadnje ono e, zadnje ljude vojno prihvatljive dobi. Znači, nakon sredine 43. oni više nemaju ljudi klasične vojne dobi, znači do nekih 25 godina, do 28 čak moraju sići u starije kohorte i u mlađe kohorte da bi popunili svoje gubitke. A kako stoje sa drugim resursima? Konkretno tu me zanima znači, vojna tehnika i gojevo. Tenkova imaju vrlo malo i općenito vojne tehnike. Njihova proizvodnja je u to doba svega 300 mjesečno. Rusi već imaju 1300 mjesečno. Velika Britanija i SAD zajedno mogu lako nadmašiti 1500 mjesečno. Znači, govorimo kombinirano na svim frontovima proizvodnju od 300 naprama 3000 oklopnih vozila mjesečno. Njemci znaju da je to problem, pokušavaju podjeći proizvodnju, kako sam rekao. Što se tiče nafte, užasnim su problemima. Njihov glavni izvor nafte je plešti u Rumunjskoj, manji izvori po Evropi, po Mađarskoj, po Njemačkoj i e, umjetna proizvodnja znači koristi se ugljen da bi se e, proizvela nafta u procesu koji troši strahovito puno ugljena da dobijete prilično malo e, goriva na kraju benzina najviše za za, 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 za se taj umjetni benzin koristi znači taj proces je čisto ratna nužnost kad nemate ništa osim ugljena onda pokušavate od njega dobiti naftu ali situacija s gorivom nije kad ali je vrlo vrlo teška u tom trenutku a s druge strane, kako stoji Sovjetski savez? U tom trenutku već Amerikanci putem onog Land Lease i pomažu, ja mislim, i Sovjetskom savezu i u tehnici i hrani, zapravo u svim resursima mogućim koje... Da, zanimljiva zrana. je hrana, zato što Sovjetski savez ne bi vjerojatno preživio da nije američkog žita. Naime, Njemci su zauzeli one plodne dijelove Rusije, znači Ukrajinu i e, Južnu Rusiju i e, Hitler je kad je skrenuo za Kijev u napredovanju prema Moskvi, zapravo imao stratešku sliku. Mislim, ok, ako i os ne osvojimo Moskvu, umrijeće od gladi. Američki konvoji su to spriječili. Uz naravno golemu količinu druge tehnike. Ukupno, tijekom rata, 10.000 zrakoplova, 5.000 tenkova. I neke stvari koje Rosiji uopće nisu imali, tipa nepromoćivu žicu za, tele, za telefon, koja im omogućila komunikacije. 100.000 kamiona Studebaker, odlučnih američkih kamiona, koji su se pokazali na istočnoj fronti. Nije to došlo odjednom, ali 42. Je već dolazilo u velikim brojkama, 43. dolazilo u ogromnim brojkama. Ukupno je da je dao oko 15% ukupne količine sovjetskog ratnog materijala. Povjesničari se ne mogu složiti da li je to bilo odlučno ili ne. Da li bi Sovjetski savjet pobjedio na Istočnom frontu i bez te pomoći. 15% s obzirom na premoć koji su imali naročito u kasnim dijelovima rata se ne čini kao presudna brojka. Ali definitivno je pomogla i definitivno i količina opreme koja je poslana kroz Lend-Leasy je otprilike količina opreme koju su Njemci uopće mogli staviti na istočni front. I to vam sve govori. Ajmo mi ono sad baš proći tu situaciju na istočnom frontu, znači 43. možemo uzeti proljeće, petim mjesec neku polazišnu točku. Gdje se u tom trenutku nalaze snage nacističke Njemačke i gdje se nalaze snage Sovjetskog savjeza? Linija se definitivno formirala u veljači i ožujku. U ožujku najviše zato što Njemačke snage se bude u povlačenju od kraja 42. do veljači. Tu se izgubili tih tisuću km stepe u južnoj Rusiji. Uh, u 19. veljače Manstein uh, zapovjednik armije grupe Jug, grupe armija Jug, uh, koja je država teritorij Ukrajine, uh, Krima i uh, prije država to područja oko Stalingrada, uh, kreću u protunapad na ruske uh, jurišne potrebe koje su priučno daleko već napredovale i uh, praktički uh, bile su brže od svoje opskrbe. Harkiv je pao i Manštajn pokreće protoofenzivu kod Harkiva i e, uspijeva ocijeći ruske okopne snage, uništava čital taj prvi ruski okopni klin i e, kreće u napad na Harkiv, na, zapovijeda Paulu Hauseru, zapovjedniku drugog SS pancer Korpusa, da ga zaobiđe. Hauser krši naredbu i kreće izravno u Juriš na Harkiv. Na njegovu sreću za dva dana ga uspijeva zauzeti, iako imao značajne gubitke. Znači, Njemci po drugi put osvajaju Harkiv, nastavljaju sjeverno, do Belgoroda, koji također pada, ali međutim tu sredinom Ožujka e, dolazi e, kiša i dolazi, e, topi se snijeg i nastaje ta raspučica, ono blato koje je i danas problem, koje je bio problem iz druge i sve druge ratne godine. Njemci ne mogu dalje, a i srpili su se u toj protuofenzivi, ali front je stabiliziran. On ide otprilike, Rostov je bio u ruskim rukama, nakon toga ide uz Dnjepar, uz Harkiv, znači... E, <hup> gore do Belgoroda uh -huh. i tu dolazimo do izbočine kod Kurska. Izbočina kod Kurska je nastala kao jedan rezultat proto-ofenzivnih ofenzivni, djelovanja. To je bila doslovno izbočina širine 200 km i dubine 100 i nešto km sa gradom Kurskom u sredini. Na sjevernom, ajmo reći, ramenu je bio grad Orel, na južnom e, ramenu je bio grad Belgorod, Kursk je bio usr, točno u... S, e, sredini. Manštajn je htio odmah napasti, odmah nastaviti napad, blato mu nije dopustilo. I onda dolazimo u konferenciju koju su njemački generali imali 15. travnja. Samo ću te malo prekinuti ako može. Već si sad spomenuo Manštajna više puta. E, zašto je on zapravo značajan general konkretno i u ovoj bici ili općenito tijekom drugog svjetskog rata? Mislim, ako se ne varam, čitao sam mnogi ga spominju ko možda najboljeg Hitlerovog generala. E, I to je točno. E, naravno, moramo gledati na kojoj razini. E, Manštajn se i od strane drugih njemačkih generala i od strane saveznika i Rusa smatra najboljim njemačkim operativnim generalom. Znači, Uh, art of operation, operational art, znači umjetno slaganja operacija i uh, vođenja svojih trupa na jednoj operativnoj razini. Operativna razina je razina između strateške i taktičke. Taktička je čovjek na čovjeka, operativna je jedno ograničeno područje i strateška je, je čitav front. Uh -huh. Na operativnoj razini je vjerojatno bio najbolji. E, u pripremi ove epizode pročitao sam njegove memoare koji nisu silno pouzdani, ali opet daju neki uvid u logiku razmišljanja koje je imao. E, nam da je Guderian, drugi poznati njemački general, molio Hitlera da imene Manštajna za glavnog zapovjednika njemačke vojske. Hitler je to odbio zato što je Manštajn bio svađalica. Manštajn je znao koji je najbolji način za postići cilj i uvijek se svađao. Jedan ja bi ga Hitler najčešće u njihovim raspravama uveo bi stratešku sliku koju Manštajn nije imao iz svoje pozicije kao zapovjednik samo jednog dijela fronta i rekao bi ne, mi strateških razloga to ne možemo napraviti, tako bi ga ušutkao. Zato je držao je za glavnog svog za, za zapovjednika Kaitela ili generala Kaitela kojeg vojska nije baš cijen, njemački e, časnici nisu baš cijenili ali on je bio tako, on takozvani jesmen osoba koja kima glavom i kaže da moj fireru da da ali time je Hitleru nije davao prave informacije ublažavao je gubitke prenaglašavao je pozitivne strane i imati takvu osobu što je vrlo često kod diktatorskih režima znači da nemate pravu sliku bojišnice da, mislim da slične stvari možda čak možemo reći da gledamo i danas u Ukrajini, bar što se ruske strane tiče. Vrlo Dobro, da se vratimo način, na tu konferenciju generala, znači proljeće 43. njemački generali moraju odlučiti što sa tom ruskom izbočinom i što je na stolu. OKV i general Cajcvor koji vozi ober komanda da Wehrmacht, vrhovno zapovjedništvo Wehrmachta, kaže ova izbočina je naš strateški cilj za 43. Dobro, kažu generali. Na sjeveru je Kluge, on je zapovjedni Grupe armije Centar i deveta armija pod modelom je na sjevernom uh, dijelu izbočine. Samo sekundu ću te prekinut, a zašto je baš to toliko važno? Da, od straha da se ta izbočina ne bi produljila u njemačke pozicije ili je bilo još Ona je bila izravna prijetnja Kijevu. Uhum. Znači ona je bila usmjerena točno na Kijev, od njega je bila nekih dvjestotina kilometara i gubitak Ukrajine bi bio katastrofalan. Sad, generali predlažu svoje mišljenje. Manštan kaže, ajmo ih pustiti da prvi napadnu. Ajmo, na 41. 42. njemačke ljetne ofenzive su bile vrlo uspješne. Menša kaže, ajmo drugačije, ajmo u defenzivu, ajmo ih pustiti da uđu u Donbass, Donbass je vrlo vjerojatno iduće područje gdje oni napadaju, i onda ćemo ih opet odsjeći i opet ćemo imati prostor za napredovanje kada uništimo njihove jurišne snage i hitler kaže nema šanse da ćemo ih pustiti u Donbas. treba nam ugljen hitler ima stratešku sliku ma ima operativnu sliku i to je taj sukob koji su često imali i dobro taj plan ne dolazi u obzir i uh, prihvaća se plan da bi preuzeo inicijativu da bi izabrali mjesto bitke, moraju napasti. A izbočina je najlogičnije mjesto. Najopasnije zato što prijeti Kijevu, a i pruža mogućnost da se veli broj ruskih trupa uhvati u omču ako se izbočina ucijeće u svoj bazi. E, Manjša kaže dobro, može, mogu, ali ajmo napast što prije dok se Rusi ne utvrde. Model na sjeveru kaže, ja to mogu. I, i da, Njemački plan je podrazumijevao da se izbočina osjeće u šest dana ako bude se, e, ako borbe budu trajale dulje, ruske snage će pobjeći iz Izbočine i onda će biti, e, pobjeda neće biti tako potpuna kao što bi bila da su ruske snage. Vratili bismo teritorija, ali ne bismo zagobili nepredike. Točno to, a teritorija Rusi imaju, znači da, da. to nije, nije prava pobjeda. Model kaže može, mogu, mogu šest dana doći od oreva do Kurska ali ne s ovim snagama koje trenutno imam. Treba mi još tenkova. Hidor kaže, dobro, dobit ćeš još tenkova. I također na sjevernom dijelu fronta Blato je još bi je bilo veliko u petom mjesecu. Na jugu nije, Manštaj to ne zna. Manštaj kaže, ajmo napasti odmah, ali Manštaj ne zna da model ima problem s Blatom na svom dijelu bojišta. Zdrav, nije to malo čudno neki nedostatak komunikacije između dva toliko visoko opozicijenirana generala? Ha, to su drugi, druge grupe armija. Znači, grupa armija centar, model je pod Klugeom, a Manštan je grupa armija jug. I da, te, 200 km razlike nisu znali, naravno da su oni to kad su, došli, kad su došli na konferenciju, to su raspravili. Ali to su bile početne pozicije. Manštan je otvorio sa svojim prijedlogom, ne znajući točno koja je meteorološka Svačin. situacija na sjednom dijelu fronta. Također, Tunis upravo pada. Hitler se nadao da će Tunis izdržati. Tunis je pao 13. svibnja. Hitler se boji invazije u Italiju. Boji se da će saveznici napasti negdje. Boji se invazije na Balkan i boji se invazije na Grčku. Znači, saveznici mogu birati gdje će se na Mediteranu iduće iskrcati. Prva pancer divizija se izvlači s istočnog fronta, šalje se u Grčku, u Pirej i u Atenu. Je, nije napravio apsolutno ništa, u tamo borbi nije bilo. Ali to pokazuje koliko su Njemci bili zbunjeni u tom trenutku i već očekivali neki saveznički napad mm. na Mediteranu. Ali, pada odluka. Ok, napadamo na istočnom frontu, ne u petom mjesecu, jer model nema dovoljno trupa i bojimo se što će biti u Italiji. Pričekat ćemo dok ne proizvedemo nove tenkove, dok ne opremimo nove divizije, a i ako malo još pričekamo, doći će novi tenkovi, o tome ćemo malo kasnije. U šestom mjesecu e, ponovno se odgađa ofenziva za sedmi mjesec. Manšan je već vrlo ljut i sad je već vrlo pesimističan. I e, Međutim, Hitler ponovno odgađa ofenzivo. Ovaj put, ne zbog dolaska novih tenkova. Ne nužno zbog slabosti njemačkih snaga, nego zbog novih tih super koja bi trebala omogućiti njemcima da imaju potpuno prevagu u okopnoj borbi. A zašto Manjšan je cijelo vrijeme toliko nervira to odgađanje? Pretpostavljam da zato jer Sovjeti koriste vrijeme, utvrđuju pozicije, dovode nove snage ili ima još neki razlog? Majštine je znao nakon njegovog zauzimanja Harkiva da su Sovjeti u vrlo lošoj poziciji. Da su napredovali jako daleko, da su daleko ispred svoje logistike i što, što, ih se rani i također smatra da veliki gubici koje su imali u tom njegovom protunapadu ne mogu biti brzo nadoknađeni. Povijest će pokazati da on nije sasvim pravo. Em su se Sovjeti vrlo brzo regenerirali, em su njihove rezerve bile nemoguće du, duboke. Ali definitivno da se mogu krenuti u napad ranije, e, ruska otvrđenja bi bila daleko manja, ruska pojačanja bi bila daleko manja. Ajmo onda sad baš uh, malo se prebaciti na tu rusku stranu. Uh, šta Rusi rade? Očekuju li oni neki napad kod Kurska? Pretpostavljam da da, dosta je očito i sa strateške strane i taktičke da bi moglo doći do nekakvog njemačkog udara. Kako se oni pripremaju i kakve snage grupiraju na tom području? Prvo, malo strateški, uh, kako je Hitler tijekom rata postao sve paranoičniji, tako je proizvano sve više i više kontrole od svojih generala. Iako nikad, tek od 1944. govorimo o potpunoj kontroli, ali Stalin je imao suprotan put. On je od potpune kontrole, nakon uspjeha 1941. i 1942. polako otpuštao operativnu kontrolu i prepuštao je prvenstveno Žukovu, najstaknutijem ruskom maršalu, inače vrlo sposobnom maršalu. I uh, bila je velika rasprava, kao što je bio na njemačke strani, bila je i na ruske strani. I Rusi su e, ruski generali su uspjeli nagovoriti Stalina da ode u stratešku defenzivu tijekom ljeta iako su imali dovoljne snage za napad ne ajmo ih pričeka da se iscrpe i onda ćemo ih u protunapadu puno lakše s manjim gubicima potjerati Stalin pristaje kaže dobro i sad prvo radi se strateška analiza drugo dolaze informacije od špijuna Lucy Ring špijonski krug u Švicarskoj šalje informacije da će napad biti kod Kurska. Rusi imaju svoju osobu u Blečuj parku koja šalje kriptirane, dekriptirane depeše, njemačke depeše Rusima direktno. I oni znaju i iz, jasno im je iz strateške slike, jasno im je iz tih obavještajnih izvora da će protonapad biti kod Kurska i, on, i oni se pripremaju. Znači, Kurski je najjača obrana koju je Crvena Armija uspostavila tijekom rata. U dubini od 50 km na ramenima te izbočine su konstruirane tri defensivne linije, a nakon toga kod samo Kurska još tri obrambene linije. Uh, te obramene linije su bile vrlo temelji 300 tisuća ljudi je uh, rekvirirano da radi na njima. To su bili uglavnom oni ruski poluokruženi polu ze, zemljani položaj, ali i mreža rovova, bunkera. Koliko dugo su se gradile te obramene linije? Uh, front, linija fronta je formirana u Ožujku, a ofenziva je krenula u srpnju, znači četiri mjeseca su imali da to naprave. Uh, postojali su milion mina. U prvoj liniji tri tisuće mina na kilometar fronta, dalje malo manje. Prva linija je bila potpuno opremljena ljudstvom, na druga linija malo manje, treća je bila prazna, ali računalo se će doći pojačanja i će se iz prve linije povući u tu treću. Dva fronta su izravno branila Kursk, na sivere je to bio centralni front, front je ruski ekvivalent uh, grupe armija, uh, a na jugu je to bila Voronješka fronta. A ono što su Sovjeti još dodatno napravili u pozadini su napravili još posebnu obrambenu liniju i tu smjestili takozvani Stepski front. I znači još u, i Njemci uopće nisu znali da je 100 km iza, pri, iza tih otvrđina kod Kurska postoji još jedna obrambena linija koja u slučaju eventualno njemačkog proboja bi mogla braniti direktan put prema Moskvi. Znači ukupna dobina tog obrambenog sustava je bila preko 200 km. Znači taj stepski front zapravo može reagirati gdje treba ako se shvatio dosta je mobilna dio. On ovoga, je operativna da. rezerva ali i defenzivna linija za slučaj za najgori slučaj. Znači imamo baš ono linije mine, rovovi, pretpostavljam prototenkovske zaprike različite. Iza njih pretpostavljam da je dosta velika vatrena moć, isto bila koncentrirana. E, jako puno artiljerije, kao što je to ruski običaj, i, i, i kačuše, i klasični topovi, i velik broj tenkova koji su bili spremni za mobilni protonapad, znači Prvo bi linija trebala apsorbirati hmm. njemački udar, nakon toga bi tenkovi napadu trebali zbrisati preostale njemačke snage. I da, čitava linija je bila spremna za takvu mobilnu obranu. To nije bila statična obrana, to je bila dobro opremljena mobilna obrana. Dobro, ajmo se sad onda malo osvrnuti na samo oružje kojima raspolažu jedna i druga strana. Evo kad smo već sad kod Sovjetskog saveza, ajmo ono proći kakvim tenkovima i eventualno kakvom artiljerijom raspolažu u tom trenutku. Da, što se tiče artiljerije, to su po najviše topovi od 122 mm, to je kalibar koji danas ponekad koriste, iako su prešli na 152. Topova 152 nije bilo previše u to doba. Znači, generalno je u doba drugog svjetskog rata artiljerija bila jedan stupan niže kalibra nego što je to danas. E, Naravno, na, na ruskoj strani u principu nije bila samohodna, Njemci su počeli uvoditi samohodnu artiljeriju, ali još nisu taj proces završili 1943. Zapravo nikad ni neće, nikad nisu imali goriva da motoriziraju cijelokupno svoju artiljeriju. Kačoša su bila na kamionima, visoko mobilne, neprecizne, ali u vole ima uh, one potpuno uništavaju područje na koje su nasilili. To oni više raketni bacači zapravo, Staljinove orgulje. Da, Staljinove orgulje, da, da. tako je. Uh, njemci su imali svoj ekvivalent, Nebelwerfer, to je zapravo bio više raketni minobacač. Bio, nije bio u velikim brojkama još tada 1943. ali bio je prisutan na frontu. Znali su njemci i koristi i prednosti raketa. a to je prvenstveno da je lancer raketa jeftin. Znači, top je kompliciran. Top da ne eksplodira u posadu mora biti prilično precizno izvezen i sa velikom količinom materijala. Lansa raketa je obična šina. Jel? Mm i zato su rakete puno jednostavnije za proizvodnju u drugom svjetskom ratu. Kakve tenkove imaju u Sovjeti u tom trenutku? Oko, preko polovice je T-34. T-34 je vjerojatno najbolji tenk tijekom 1941. i 1943. Ne bih rekao da je to istina 40... Pardon, najbolji tijekom 1941. i 1942. Ne bih rekao da je to istina tijekom 1943. Znači, radi se o tenku koji je iznenadio Njemce, zato što je bio izuzetno napredan za svoje doba. Ima je topac 76 mm, duljine cijevi 41 kalibar, probio je 60 mm okopa na kilometar. To je bilo dovoljno zauništiti bilo koji njemački tank 41 prve i 42. Tek krajem 42. Njemci uvode svoje nove tenkove i dižu oklop na panceru četvorki, tako da bude donekle otporan. E, T-34 je bio vrlo brz, vrlo mobilan, imao je široke gusljenice, blato mu bio, nije bio neki problem, nije bio neki problem. E, oklop je bio u pođeću 45, kasnije do 60 mm, pod kutem od 60 stupnjeva. E, oklop koji postavite pod kutem je puno učinkovitiji zato što mm. je, kad e, granata pogađa ima veću debljinu koju mora probiti nego kad je taj oklop okomet. E, ima i nedostatak. Rane verzije imao je probleme s prijenosom koji bi se zapalio, nakon 60-70 km mora biti mijenjan. Ima samo dva člana posade u kupovi, što znači da je zapovjednik bio i topnik. Znači da je punio top i cilja, on nije mogao smatrati bojište. I to je omogoćavao njemačkim tenkovima da rade razne manevre oko njega, jer oni mogu biti usmjereni samo da. na jednu stranu u svakom trenutku. U principu nisi imali radija, osim zapovjednih varijanti, što znači da se komunicirali rus, ručnim signalima, je, praktički govornim jezikom i sa raketama Zastav. za, i zastavama, signalnim, Zastav. signalnim, za, signalnim zastavama i signalnim raketama. To je bio zato što je svaki njemački tank imao radio. I to je omogućavao njemcima taktičke manevre koje Rusi naprosto nisu tehnički mogli izvesti. Bio je problema u kvaliteti materijala i proizvodnje. Ponekad oklop ne bi točno sjeo jedan dio na drugi, pa bi bila neka rupica. To je znao pucati, materijal je bio loš, čelik je, iako je postao čelik bolji kako je rat išao uh -huh. dalje, u tom razdoblju rata je još bio dosta krt, tako da te brojke Znate, 100 mm ruskog i njemačkog okopa u toj fazi rata nije isto. Njemački je bolji, barem 15-20%, zbog kvalitetnijeg čelika koji se koristi. Koji su još tenkovi bili sa ruske strane, to je sta sovjetske? Lagani T-70, 10 tona, mm. to po 45 mm, znači oko trećina ruskih tenkova je bila ti laki tenkovi, koji su bili konkurentni u lakšim njemačkim tenkovima, ali ne i e, srednjim i teškima. I zadnji tank koji se, koji se koristio, oko 200 komada ih je bilo kod Korske je bio KV-1. To je teški tank iz prvog dijela rata, 45 tona. U 41. i većim dijelom 42. je bio gotovo neuništiv za Njemce. Već krajem 42. ne pruža, ni Njemci imaju protu, tenkovske i protitenkovske topove koji ga mogu uništiti i zato je izbačen iz proizvodnje, zato što nije nudio nikakvu pravu prednost u odnosu na T-34. Imaju istu paljbenu moć, imaju isti top, bolji oklop više ne znači puno, mobilnost je bitno niža, teži težije, tako da on bio na zavazu svoje karijere. Što imaju Njemci? Znači, taj famozni Wunderwaffen, šta je tu došlo? <laughs> Tigar, Tank, Panther, stari panceri, šta je bilo važno tu i u kojim količinama je to pisalo? Krenimo od dna. Panzer Trojka je već izlazila iz, iz upotrebe u ovom dijelu rata. Ona se nije mogla dovoljno klopiti i naružati da bude konkurentna. U toj fazi rata su ih proizvodili sa kratkim topom od 75 mm, znači za upotrebu protiv pješadije kao potporu drugim tenkovima. Bilo ih je oko 700 kod Kurska, ali kažem bili su već na zalazu e, svoje proizvodnje. Panzer IV je jedini tenk koji je proizveden od prvog do zadnjeg dana rata. Tijekom 1942. je dobio od kratkog topa 75 mm, povećan je top na dugi topa 75 mm, koji je bio prilično dobar, koji je bio opasan do zadnjeg dana rata. Na jedan km je mogao probiti nešto preko 80 mm oklopa, što znači da je protiv T-34 koji je imao 60 bio konkurentan na kilometar. Oko pred njim je dignut na 80 mm, čim je opet bio relativno otporan na kilometar na ruski T-34. Većina varijanti koje su bile proizvedene u to doba su bile te sa dugim topom i e, bio ih je također oko 700, s time da je ta brojka rasla zato što je bio tank koji su htjeli izbaciti iz proizvodnje u korist Pantera, ali su shvatili da će ostati par mjeseci bez proizvodnje i jednog tanka. I onda je Guderian inzistirao da se Pancer četvorka ipak nastavi proizvoditi i zbog gubitaka e, to je bio tank koji su do samog kraja rata proizvodili. I sad dolazimo do velikih mački. Dobre, do Pantere, do Tigera. Krenimo od uh, Tigera. Uh, Tiger je, ajmo reći, njemački naziv, pa ću kor mm -hmm. neću koristiti Tigar, nego Tiger nekako mm -hmm. mi je prirodnije. Uh, to je, on je rezultat ranijih uh, dizajna koji su postali već tijekom 30-ih i ranih 40-ih, a koji su ubrzani kad je, uh, kad su njenci shvatili da ne mogu, nemaju pravi odgovor na te 34 i onda su e, brzo ubacili u tigra u proizvodnju. Bila su dva e, prototipa. Jedan je bio doktora Porschea. I on je proizveo 90 trupova e, prije nego što je Henschel zapravo dobio natječaj. Znači na svoju ruku je proizveo 90 trupova. E, Porscheovi prototipovi su bili što je zanimljivo e, elekt e, turbo električni. Znači, benzinski motor je proizvodio struju koja je pogonila električne motore. Znači, njemci su imali funkcionalni električni tank u drugom svjetskom To zvuči kao nešto kao podmornice ove koje koriste pogonove ove... Da, da. Ne. Da. I to je funkcioniralo loše. Ali ne iz razloga što je pogon ili ideja bila loša, nego što je kasnije su ti trupovi prerađeni u lovac na tankove Ferdinand. Po Ferdinandu hmm. porsche -u i na njih je stavljen top od 88 mm, 71 kalibar. To je vjerojatno najmoćniji, najbolji prototenkovski top u drugom svjetskom ratu. E, oklop, prednji oklop je bio 200 mm, a u je bila 200 tona, bio pretežak. Ta, je pretežak. Znači ne zapravo ko de facto samo na haubice zapravo ko funkcionira. Ko pokret na I u početku je bio bez strojnica, koristit ćemo ga iz daljine, međutim prije u kasnije se ipak približite protivnika, onda bez strojnica pješadija može što želi. E, pola ih je uništeno u bitkama kod Kurska od 90, 45 je preživjelo. Bez da si imali odlučan učinak. Ali da se vratimo na Tigera. Henschelov dizajn je zapravo dobio taj natječaj. I Henschelov dizajn je Tiger kakvog znamo danas. To je tank manje više klasičnih linija. Gotovo da izgleda kao povećana pancer četvorka. Nije bitno i kompliciranije od toga. Bio, to je tijekom 42. i treće bio najbolje okopljeni naoružan tank na bilo kojem bojištu i u 44. je bio konkurentan, iako su i Rusi i Britanci imali oružje kojim su ga mogli već pobijediti. Uh, ima prednji oklop od 100 mm, njemci namjerno, oni su znali za kosi oklop njegove prednosti, smatrali su da nije to dovoljno dobro jer da e, kosi oklop da će se iskriviti kod udarca, a dok oklomiti oklop ima bolju podršku u rubovima i tako je vozilo čvršće i oklop čvršći. Kasnije su promijenili priču. Znači 100 mm oklomitog oklopa, vrlo čvrsto. E, top je 88 mm e, 56 kalibara, to je uh, protuavionski top kojeg su stavili tenk Oni su imali taj protuavionski top od mm. početka rata. Rommel ga je kod ubici vrlo uspješno koristio i u pustinji i na istočnoj fronti se pokazao kao jedino pravo oružje koje može pobijediti te 34 mm. Naravno, protuavionski top je kompliciran zato što da može pucati okomito ta uh, šasija je vrlo komplicirana. Mm. Ali dobro, u Tigeru je bio fantastičan top koji je probijao preko 100 mm okopa na kilometar, preko 80 na 2 km. Tigar je imao vrlo preciznu optiku še, koja mu je omogućila da precizno pogađa iz prvog, drugog pokušaja na udaljenostima i da preko 2 km. E, imao je motor 700 e, konskih snaga koji je bio taman dovoljno da njegovih 55 tona pomiče po bojnom polju. Dobro, i to nam ostavlja Panther. Panter koji jedan od razloga zašto se čekalo i šestog u 7 mjesec s početkom ofenzive. Znači, Panter je dizajniran hitno kao odgovor na T-34 i čak malo liče izvana sa tim kosim okopom na prednjoj ploči. Znači, radi se o novom dizajnu, za tigara Tigarak je bio stari dizajn. Panter ima prednji okop do, do 80 mm pod velikim kutem, znači efektivno stotinjak, slično kao Tigar, Razlika u se ima 45 tona isti motor budući da je bio 10 tona lakši od Tigra bio je puno pokretljiviji top je bio 75 mm ali ne isti kao na Panzer četvorki nego puno dulji duljine cijevi 70 kalibara to je, taj top je bio jači od Tigrovog. Na kilometar je probijao 114 mm oklopa i dalje preko 80 na 2 km. E, sredljivo nije bio kompatibilno sa onima koji se koristili u četvorke, Znači, granate su bile dvostruko dulje jer top je bio napravljen da izraže veći pritisak i da bude veće to je barutno punjenje i cijev je bila dulja i to je bio odličan prototenkovski top, odnosno na Tigra bio je loši, imao je manju eksplozivnu granatu ja. pa bio je loši u djelovanjima protiv mekih ciljeva. Uh, htio, htio bih reći usporedba Tigra i Pantera. Čem? Uh, prvo da je Panter teški tank jer ima 45 tona, što je bio teški tank u bilo kojoj drugoj vojici. Ja. Njemci su ga smatrali samo pancer, nema švere. Tiger je švere pancer, teški tank, Panther je samo običan tank. On je dizajniran inicijalno sa oko 30-35 tona, ali Hitler tražio da bude bolje naoružan i bolje okopljen. I tako smo završili s tako veliko. To je njegova obsesija da mora izdati, On je uvijek rekao, je to, a jel može da. 20 mm više, jel može da, malo da, da. više. Može, može, ali bit će teško. Dobro, pojačajte i motor, ali onda je Panter imao ogromni problem s pouzdanosti. Kod Kurska je 150 bilo izbačeno iz borbe i kroz, čisto kroz kvarove transmisije koja se znala zapaliti. Jer nije bila, on je ušao u proizvodnju bez prototipa. Znači to je se Njemcima žurilo da imaju odgovor na T-34, da su ih ubacili u proizvodnju bez da su ga testirali. Napravili su doslovno drveni prototip, rekli ok, to je to, šajba i masovno proizvodnji. Koliko je to logistički je uopće bilo pametno imati, znači, tri ili četiri različite vrste tenkova, prepostavljam svi koriste različito streljivo, uh, ono, za održavanje, sve, kak je to da išlo? Da je bar tri, četiri. Koristili su još i češke tenkove, Panzer 35, 38, koristili su zarobljene ruske, koristili su zarobljene francuske. Njemci su da popune svoje tenkovske gubitke 42. na bilo koju šasiju na gusijenicama stavili prototenkovski top. I na taj način su popunjavali privremeno gubitke dok e, novi tenkovi nisu mogli biti proizvedeni. Kako logistička noćna mora. Apsolutna noćna mora. Još je i Tigar i su bili strašno komplicirani, da se nova vozila, da ih uopće mogu izvući, ako se pokvare, jesu bili preteški za postojića vozila. Da, noćna mora. Dobro. ajmo sad proći jednu bitnu stvar samo ukratko. U, u osjet bitke za Kursk. Kakav je odnos snaga znači koliko tenkova, ljudstva imaju ispredno Njemci, koliko ima Sovjetski Savez. Znači, nećemo za sad gledati stepski front koji je pozadim. Mm -hmm. Samo prve linije, Rusije svoje, svoja dva fronta, centralni i voronješki, imaju oko milijun i pol ljudi, oko tri i pol tenkova, oko dvadeset i nešto tisuća topova. Njemci s druge strane imaju spremno u e, dvije, e, u i modelovoj i manjšajnovoj skupini, imaju oko dvije tisuće tenkova, oko sedamsto tisuća ljudi i oko deset i nešto tisuća topova. Dobro, i sad bi drugo, isto ukratko prošao jedan aspekt bojišta, ne znam koliko je ovdje važan, znam da je bio važan kad smo pričali za Dan D, borba u zraku, je li tu dolazilo do kakvog oblikovanja bojišta prije ovih ključnih pomicanja ili nije? Bilo je pokušaj na dan ofenzive da se protivnik koništi na tlu, kako sa njemačke tako i sa ruske strane. Uh, Luftwaffe je naročito teško nasradava tijekom 1942. Znači, taj zračni most Tunis imali su strahovite gubitke jednake kao i u Stalingradu. Oni su čak i instruktore iz školi, škola za pilote natjerali na prvu liniju jer nije više imao tko letjeti. I oni su opet u brojem, velikom broju poginuli, tako da je Luftwaffe bila najgore pogođena i najmanje se uspjela obnoviti jer kvaliteta pilota je ključna stvar u zraku. Čak je bitnija nego kvaliteta vojnika na tlu. Jer to je tehnički rat i ako nemate bolji stroj i boljeg pilota, gubite. Jel? Nema djelomične pobjede. Jel? I, e, Luftwaffe je pokušala e, uhvatiti uh, Rusa na tu, nije uspjela. Rusi su pokušali Luftwaffe na tu, nisu baš uspjeli, ali ono što se dogodilo je da e, Znači što se brojki tiče, to je bilo oko jedna tisuća 2.500 dvije zrakoplova. U Njemci su imali malo kvalitativnu prednost još uvijek iako ona bila sve manja. Rusi su sa svojim recimo Laločkin 5 pet i MiG-9 zrakoplova bili sve bolji i bolji. Na prvi dan operacije na jugu Rusi su pokušali sa 200 zrakoplova onih čuvenih ljušina ili dva mm -hmm. je. Li? iznenaditi Njemce, ali ta formacija je presretena u zraku. Njemci su poslali sto presretača i oborili su ih gotovo, gotovo do zadnjeg. I to je jako utjecalo na dostupnost ruske podrške na južnom dijelu ratišta. Na sjevernom je bilo relativno izjednačeno, a čak su i Rusi negdje nakon 4-5 dana ofenzive stekli prednost i stekli zračnu nadmoć. Ali istočni front je bio malo, malo drugačiji. Sad je bilo drugačije kad je bio koncentriran na, na jednom području. Ali inače niste mogli imati prisutna zrakopova u cijelu istočnu frontu. Bila prevelika zrakopova, mm -hmm. premalo. Zato se istočni front svodio na posjedanje lokalne premoći da očistite nebo, bombarderi ulete obave svoju svoj, svoj zadaću i svi se povuku. Nije bilo konstantnog patroliranja kao što su to saveznici mogli na zapadnom frontu. Dobro, Ajmo konačno na početak same bitke. O kojem datumu to govorimo i ko pokreće koje snage na kojim dijelovima? E, napad je ponovno odgođen nekoliko puta sa 3. 7. 4. da bi konačno krenuo 5. 7. Prvo je jedan Rus, njemački prebjeg pre, odao Rusima i točan sat početka i točnu lokaciju na kojima će se njemačke snage okupiti. I tako da je napad zapravo počeo okupljanjem njemačkih snaga i ruskom baražom na te njemačke snage. Znači, i Voranješka fronta, to, to se na jugu dogodilo, je sa svime što je imala. Znači, stotine i tisuće topova i kačuša je raspavila po svemu gdje god su mislili da bi se njemci mogli okupiti. I to je zaista malo omelo njemački napad u početku. No, nakon toga su se njemci pribrali, u osam sati ujutro je krenula njihova baraža. Sat do sati pol, ovisno o dijelu fronta, njemci su pažljivo pripremili svoj napad. Znači, fotografirali su svaki centimetar fronta, bar su oni tako mislili. Znali su koja su ruska utvrđenja ispred njih. Znali su što ih čeka i pokušali su planirati vrlo precizno kada iz kojih kuta, koja jedinica, gdje. I na lov, sve jedno kad je napad krenuo, bilo je brutalno. Ono, čovjek na čovjeka, tank na tank, top na top. Rusi se, e, ruski moral je visok, Rusi se brane u svojim pozicijama, Minska polja, sprečavaju njemačke tankove da manevriraju, inženjeri ih čistaju Rusi pucaju po inženjerima. U zraku se vodi bitka za premoć, rekli smo, bilo je izjednačeno na sjeveru, na jugu, mlaga njemačka premoć, ali e, na, u svakoj domeni rata, brutalni rat. E, na sjeveru, njemački napad kreće na fronti od 45 km i nakon tri dana Njemci uspijevaju zauzeti prvu rusku obrambenu liniju rusi imaju gubitke ali se uspješno povlače u drugu obrambenu liniju i dovlače svoja pojačanja e, još uvijek ne stepski front još uvijek su to pojačanja iz te uh, grupe uh, iz fronta centar i uh, njemci imaju velike gubitke uh, i postepeno napred na sve užem i užem frontu, 45, na 40, na 30, na 20, na 15 i sedmi dan ofenziva oni kreću na frontu od 2 km. Zato što su imali tolike gubitke i zaglavili su u drugom ruskom obrambenom pojasu. Znači nisu uspjeli neka brda i otporne točka zauzeti, čak ni kad su imali najbolje planirane napade u svu podrčku koju su mogli dati nisu uspjeli slomiti drugu oko. Tu govorimo samo o samo sjeveru. Samo sjeveru, samo sjeveru. Znači govorimo o modelu. Znači napad je započeo 5.7. 10.7. model kaže ja ne mogu probiti ruske linije. Ovo je gotovo. Pa da, pretpostavljam njegov klin izgleda ovako ko neki trokut i zapravo se Rusi mogu skupiti oko njega i zatvoriti mu snage. I to se događa i ima ogromne gubitke i desetoga već lagano zaustavlja ofenzivne operacije. Kluge, njegov nadređeni mu govori da nastavi da drži pritisak na Ruse da barem omogući južnom klinu njemačkom mm -hmm. da napreduje. Međutim, 12. znači svega Sedam dana nakon početka ofensivnih operacija Rusi upadaju u njemačku pozadinu kod grada Oreva, to je operacija Kutuzov. Model cijelo vrijeme zna da će to tako biti. Model je svoje rezervne snage koje još nisu bici odmah šalje i govori moram izvući snage iz prve linije, pozadina mi je u opasnosti, ako to kolabira izgubit ćemo sve. I Njemci su zapravo tada od 12.7. se povlače sa sjevera, u početku postepeno i pokušavaju zaustaviti tu rusku ofenzivu koja na kraju i uspijeva u zauzimanju Oreva. Rusi su imali strahovite gubitke u toj ofenzivi, ali su zauzat potpuno poremetili njemačku ofenzivu na sjeveru. Šta je sa južnim hakom? To Manštajn vodi, jel To vodi Manštajn. Manštajn ima tri okopna korpusa u prvoj liniji. U sredini je drugi SS Panzer korpus, tri najbolje SS okopne divizije. Prva Leib Adolf Hitler, druga Das Reich i treća Totenkop. Tu, tu sam baš ti nešto spomenuo, znam da je mala digresija, ali Meinstein je kao ono poznati generali koji je pisao tu svoju biografiju kao i svi ostali nakon drugog svjetskog rata je vrlo često znao isticati jel da kao vojska nije bila ta koja je činila zločine SS je bio taj ja s njima nisam imao posla a vid vraga, gle SS-ovci tu mu rade glavni posao. Da <laughs> i to je Znači, e, na, na, njemački generali su pokušali ispratiti ljagu na sebe, a sami su već i onako, zbog svega što se događalo u koncentracijskim logorima, imali SS na piku i njemci su iskoristili tu priliku. Tijekom rata e, i u svojim memoarima on prigovara SS. On naroče kaže da je Ukrajina izgubljena zbog brutalnosti SS-a prema lokalnom stanovništvu koje bih rada podržalo protiv Rusa. To je vrlo moguće velika greška. Ali opet, Waffen SS, znači naoružani dio SS-a, je bio među najbolje opremljenim e, dijelovima njemačke vojske. To su tri e, oklopne divize koje su bile bolje ok, opremljene od, glav, od Wehrmachta. I to su bile ove s kojima je on kretao? U... To su i, i tjesto su bile bolje, bolje e, ljudstvo i to je naravno bilo ljudstvo koje je često bilo indoktrinirano, znači mm. fanatično. E, Časnički kadar nije bio tako dobar. Jer Hitler je više volio e, poslušnike i volio je agresivne zapovjednike nego promišljene školovane časnike. Ali bez obzira SS je bio vjerojatno najmoćnija sila koju je Waffen SS, dakle naoružani SS, ne uh, ove pozadinske trupe mm -hmm. i zatvorski čuvari, to, je, to, to su druga dva dijela SS-a koji su bili osobito brutalni. Ovo je baš naoružani SS, vojna, vojno krivo. Zapravo Hitlera je privatna vojska. SS je postao za slučaj da ako se vojska okrene protiv Hitlera, da Hitler ima privatnu vojsku koja će ga braniti od vojske, od njemačke vojske. Dobro, prosti na ovaj digresiji, ajmo se vratiti na južni klin, napada. u sredini SS, lijevo je 48. oklopni korpus sa gr divizijom Grosdeutschland, koja je pak najbolje što regularna vojska ima. Desno je uh, oklopni odred uh, Kemp, uh, treći oklopni korpus je na čelu. Tri oklopna korpusa napreduju. Drugi SS udara tempo i najviše prodire u ruske linije. Uh, kako Njemci probijaju prvu obrambenu liniju, uh, treći SS korpus na desnom boku malo zaostaje. I uh, dolaze do druge linije i Ist, I tu dolazi ruski, prvi ruski protunapad. Oko 600 tenkova praktički glavna operativna rezerva Voronješkog fronta, kreće u protunapad na njemačke snage. Njemci odbijaju taj napad uz relativno male nego bitke, Detektirali su ga iz zraka, pozvali su zračnu podršku, koja je u to doba bila vrlo dobra. Inače, Baron von Richthofen je zapovjedao njemačkim zračnim snagama. Pravo unuk poznatijeg Richthofena. Ja, crvenog barona. Da, a, da. A, ja. Ali, i, i, I njegov unuk je bio unuk je bio prilično dobar za zapovjednik. Znači, zračna podrška učinkovita. Ruske snage su često razbijene i prije nego što dođu u kontakt s njemačkim snagama. Njemci imaju štuke sa dva prototenkovska topa i 87G, kanone Fogel, topovska ptica. Mm -hmm. I vrlo učinkovito je koriste da suzbiju ruske protunapade. Znači, nakon 5-6 dana pada druga ruska obrambena linija. I Njemci napreduju prema sjeveru, prema Kursku dolaze do Prohorovke. Prohorovka je mjesto u trećoj ruskoj obrambenoj liniji. Zadnja, prije nego što se uđe u otvoreni teren do Kurska, gdje naravno čeka još, još obrambenih, linija, obrambenih linija. Sad, 11. se spremaju za napad koji će krenuti 12. Prvi, Divizija Totenkop na lijevoj strani će napredovati, a divizija Prva Ljepša nad Adolf Hitler će kasnije tijekom dana se pridružiti u napadu na Prohorovku. Ali Rusi pripremaju još jedan protunapad, ovaj put primit ću Stepski front, e, primit ću peti oklopni e, korpus koji zauzima pozicije oko Prohorovke s namjerom da 12. ujutro krene u protunapad. I taj dan 12.7. je bitka kod Prohorovke koja je vjerojatno zapamćena kao najveća tenkovska bitka, ona je, on je simbol Kurska, je li? I na malom hmm. prostoru vjerojatno je najveća tenkovska bitka ikad. Koliko je tu tenkova otprilike? E, otprilike 500 ruskih i oko 300 njemačkih, ali govorimo o uskom prostoru od desetak kilometara. S koje strane su tu dolazili Rusi, pardon, sa sa sjeverne baš? Sa sjevero, da. da. E, znači, 12, e, obje, e, njemci nisu detektirali pomicanje Stepskog fronta. Tako da ih iznenadilo. Nijemci su, Tottenham krenuo u napad, e, Leipzig Darde je čekao, mislili su da će biti slobodni do popodne, kad se odjednom pojavila hrpa ruskih tenkova Prohorovka je na uzvisini, oni su krenuli u Juriš Nizbrdo na, nje, na, nje, na njemačke snage. Kodni signal je bio čelik, čelik, čelik. To je Pavel Rotmistrov, zapovjednik petog okopnog korpusa. Dao tu zapovjedi, 500 tenkova je krenuo u Juriš. Zapovjed je bila da se približe ruskim, njemačkim tenkovima što bliže, jer na velikoj dalje nisu bili učinkoviti. I htjeli su se zaletjeti u njih i na kratkom dometu do izjednačiti njemačku prednost u kvaliteti no, no. opreme. Prve njemačke linije su pregažene, to su Panzergrenadiri, znači oko okopljena pješadija Joachima Pipera koji je kasnije poznatiji u za Ardene. E, e, njemački tenkovi nisu na prvoj liniji, oni tek ulaze u prvu liniju njemački izviđači su pregaženi, ruski tenkovi dolaze do njemačke artiljerije i izravno ulaze u duel s njom i zapravo prijeti opasnost da štab prve lepše narode Adolf Hitler bude, bude pregažen ruskim protunapadom. Ali ruski protunapad je izgubio e, koheziju. Zato što je bila zapovjed da se ruski tenkovi približe što bliže i pošto nema komunikacije, oni, oni se gube. Jedna strana zaglavlja, e, je zaglavila u prototenkovskom ovom jarku neki tenkovi upadaju u nju, pokušavaju naći način da dođu oko njega dolaze njemački tenkovi otvaraju paljbu bočna na ruske tenkove to je bilo na ajmo reći zapadnom dijelu, dijelu ratišta na jugu tigrovi su trebali ići u akciju taj dan ali su zaokrenuli nazad i napali ruske tenkove sa, boga, sa, boga. sa boka to je bilo sa, sa južne strane i ostavi njemački tenkovi koji su bili na popravku se uvlače lagano u prvu liniju i ulaze u izravnu borbu sa, njema, sa ruskim tenkovima popodne Pavel Rotmisrov vidi da je napad, protunapad propao, povlači svoje snage. Od 500 tenkova vraća se možda stotinjak. Koji je efekt to bio, to protunapad? Je on zapravo zaustavio ipak Njemačku? Potpunne, Njemačku. iako su ruski gubici bili ogromni. Znači najmanje 200 trajno uništenih tenkova, 200 teško oštećenih. A Njemci su imali vrlo malo. Ne mogu naći točan izvor, a varira od 0 do 3 do 6 tenkova. Da, pa to ništa skoro. Da, znači to što su se Rusi rasuli nakon što su probili prvu Njemačku i omogućilo Njemcima da ih jedan po jedan sve oke udaljenosti uvjetima koji njima odgovaraju unište. Ali pregaženi su njemački pancergrenadiri, pješadija, artiljerija je oštećena, izviđači su oštećeni, ruski otpor je i dalje jak, Nijemci moraju stati. Nakon tjedan dana borbi nemaju više snage, svježine ni streljiva da nastave napad. Znači, nakon tjedan dana na sjeveru je stalo, model se vraća nazad da bi branio pozadinu, zaustavljamo se tu i na trećoj obrambenoj liniji u jugu. Što dalje? Što je sad Nijemcima ostalo? I kreće invazija na Siciliju. Ja što diže Siciliju. malu paniku jeli, i uh, odlučuje se kako dalje. Manjšan kaže mogu doći do, do Kurska, mogu probiti ruske linije, imamo ih gdje želimo. Pogledajte koje gubitke. Izgubili su stotine tenkova u tom prvom protunapadu u drugoj obrambenoj liniji. Sad kod Prohorov, kad sam im razlupao 300-400 tenkova, oni ovo ne mogu izdržati, mi možemo. Mi smo u dobroj poziciji i moramo nastaviti. Na sjeveru nema govora o napredovanju, da. to je povlačenje. Hitler kaže, dobro, imaš tri dana i onda povlačim tvoje okopne jedinice, trebaju mi u Italiji. I uh, povlači rezervni, pancer... znači manjšan imao još jedan okopni korpus uh -huh. u rezervi, s je htio uh, taj odmoriti prednje jedinice i napraviti taj zadnji uh, poguranac prema Kursku. To mu je oduzeto i povlači se južnije. Uh, njemački, nj, detektiraju da bi ruski protonapad mogao doći južnije i e, Manšaj nastavlja operaciju Roland od 14. do 17. sedmog, znači dva dana pauze od 12. do 14. E, ne, ne uspjeva ništa napraviti. Rusi stiču lagano prednost u zraku, Luftwaffe ne može više operirati, Rusi dovlače dodatne trupe i mimo Stepskog fronta, Stepski front ulazi u Iniju, Njemci su bespomoćni, imaju velike gubitke, ne uspijevaju osvojiti Prohorovku, ne uspijevaju se približiti Kursku i od 17. nadalje kreću ruski protunapad u Manštajnoj pozadini u području Donbasa. I Manštajn je lagano prisiljen na povlačenje. I tu zapravo onda kreće ruska protofenziva, jel na to nije? Da, znači ona je na sjeveru već trajala 12. Jel. na jugu kreće do 17. Prva proto-ofenziva i nije bila toliko uspješna. Jer što su još uvijek jake njemačke oklopne snage bile koncentrirane jer Rusi su imali ogromne gubitke i, u, i sjeverno i južno. Ali su polako osvajali teritorij. Njemačke snage nakon što su izgubili velik broj tenkova i svog najboljeg osoblja u tim neuspješnim jurišima kod Kurska su izgubili tu borbenu moć. I dalje su mogli u toj fazi kontrirati Rusima, ali 70% njemačkih tenkova je sad bilo u tih par stotina kilometara fronta. Istočni front ima nekoliko stotina kilometara, jel? I Njemci su koncentrirani na uskom prostoru i tu su velike bitke i velike gubice. Stvar je tome da nijemci ne mogu zamijeniti gubitke sa svojom patetičnom proizvodnjom tenkova iako se ona diže tijekom četrdeset ne mogu te gubitke zamijeniti rusi mogu rusi konstantno mogu proizvoditi nove tenkovske divizije i stavljati ih u bitku i tako držati pritisak i e, njemačka linija se povlači i tijekom e, ostatak sedam mjeseca i tijekom osam mjeseca se povlači otprilike na granice današnje ukrajine pada Belgorod, pada orel i tada e, glavni ruski protunapadi kreću tek tu. Kad su se Njemci iscrpili, kad je linija fronta razvučena, ulaze nova ruska plaćanja, u devetom mjesecu pada Kijev, osvaja se čitavo područje Ukrajine, Krim je odsjećen, to je potpuni kolaps u devetom mjesecu 1943. Koji se datum uzima kao kraj bitke za Kursk? Otprilike kraj, kraj kolovoza. Znači, Njemci su napredovali veći dio Srpnja, Rusi su napredovali veći dio Kolovoza i ta operacija za uzimanje Kijeva i Ukrajine je posebna operacija koja se ne smatra dijelom bitke za Kursk. Tu su Rusi napravili točno to što kad se Njemci bojali, izbočine su provalili direktno. Ali kažem, njemački napad i ruski protonapad se u širem smislu smatra bitkom za Kursk. Kratka opaska samo. Nekako mi se čini da je tu uh, kod bitke za Kursk do značaja i došla ona, mislim da ne zna li to Stalinova ili samo općenito sovjetska, da i kvantiteta je kvaliteta svoje vrste i da su tu Rusi zapravo igrom velikih brojki što proizvodnje, što ljudstva, uh, zapravo u svakom pogledu su imali više nego što su imali Nijemci. I čak i ako su Nijemci nešto imali bolje, Rusi su to većim brojkama nadoknadili. Pa sad ispravi me ako griješim, Jel to bio jedan od presudnih faktora u bitci za Kursku? Apsolutno. Znači na početku bitke Rusi su imali dva na jedan i to se samo povećalo kako je rat išao dalje. E, Nijemcima je komplicirana s njihove opreme e, bila prilično negativno utjecava na njih. Jan Tigar je zahtjeva sedam puta više radnih sati da se proizvede nego Šermana, vjerojatno i T-34. I ako imate sedam puta manje Može ih uništiti četiri, pet, ali šesti, šesti, će proći, šesti će se približiti dovoljno da ga, da ga uništi. Ali nije samo to. E, e, da, apsolutno da je premoć u brojkama bio ključna i bez toga ne bi bilo ništa. Ali Crvena armija je rasla u kvaliteti tijekom e, cijelog rata. Mm -hmm. 41. je s testom ofenzive bile nikakve. Raspale su se nakon par e, desetaka kilometara u nekim fronta. 42. su već bili puno opasniji, ali su opet izgubili korak i izgubili 43. svoje prednje snage. Na početku 43. Kod Kurska su opet porasli u kvaliteti. Znači imali su bolju logistiku, imali su bolje komunikacije, naročito je operativno planiranje bilo daleko kvalitetnije nego 41. i 43. Znači zapovjedni kadar zapravo. Isto. Zapovjedni kadar je, je, je stasao i 44. su već bili na vrhunskoj razini gotovo jednako kao Nijemci. Morali bismo onda samo, ako smo već spominjali Morila i Manštajna, spomenuti i povinničke generale zapravo na ovoj strani. Ko je bio ključan sa strane Sovjetskog savjeta? Naravno Žukov, ali tu su i Rokosovski i Konjev i e, Vatutin i nešto ranije kod pobjedu je Čujkov od nije, on je držao obranu. To su neki najsaknutiji sovjetski generali. I da, neki od njih su e, bili stavljeni na nemilosti, ali su izvučeni iz gulaga u kojemu su završili u čistkama i to se pokazalo ključnim, jer bez častničkog kadra e, nema organizacije velikih operacija. Znači, Stalin je, kako je rat odmicao, sve više vjerovao svojim stručnicima i Hitler svojima sve manje i tu je isto I to stvari. je apsolutno važno za prevagu. E, jer Sovjeti su imali dobro razvijenu oklopnu uh, doktrinu u drugog svjetskog rata. To je ta doktrina duboke bitke gdje teški tenkovi probijaju, laki tenkovi eksploatiraju taj proboj u pozadini. To su protiv Japanaca kod Kaukendova pokazali. Nisu najviše penalizirale te Stalinove čistke 40. i jedan koje su oduzele taj zapovedni kadar koji je razvio tu dobru doktrinu. I oni koji su došli kao zamjene nisu bili dobri i da, uh, Stalina je spasilo i to što je počeo, nakon uspjeha ruskih generala je počeo vjerovati i dao im sve više operativne slobode da sami planiraju operacije. On bi samo strateški rekao, ok, ovaj front je glavni za idućih mjesec dana, tu ćemo djelovati i to bi generali onda dalje osmislili. Matija, zadnje pitanje samo. Možemo li onda bitku za Kursk smatrati ključnom bitkom na istočnom frontu ili barem jednom od ključnih bitaka? I koji je bio točno njezin aftermath, epilog zapravo u smislu danjeg razvoja rata. Znači to je prva, 43. prva godina rata u kojoj Njemci nisu imali uspješnu ljetnu ofenzivu. Govorimo o 39. Poljska, 40. Je Francuska, 41. Uh, Rusija, 42. Uh. ponovno Rusija do četrdeset 43. prva godina kad je Njemcima oduzeta strateška inicijativa. To je prva stvar. Druga stvar, potrošena je rezerva u ljudstvo. Nakon toga, iako njema, Njemačka rasla u broju ljudstva, to ljudstvo je bilo navrat na nas u prvu liniju bez pravog treninga. Izgubili su prednost u materijalu, prednost u proizvodnji. Znači jedva su obnovili svoje tenkove snage 43. Izgubili su sve u 2-3 mjeseca. I nikad se više nisu oporavili od tog gubitka oklopnih vozila. Iako je tenkova proizvedeno, omjer je od tada bio samo protiv njih. Znači, ako si bio i dva na jedan, u tom dijelu fronta tijekom 43. 44. je to bilo četiri na jedan već. Znači, to je zadnji njemački pokušaj da u nekoj strateškoj ofenzivi postignu neki veći uspjeh, da okrenu u svoju korist i nisu uspjeli. I tako da definitivno da su njemci donijeli drugačiju odluku, čekali u defenzivi, da nije bilo tih političkih pritisaka da se nešto napravi nakon poraza 42. E, njemci bi dulje izdržali, ali način na koji se, su se i odbili su znatno ubrzali kolaps Istočnog fronta i definitivno skratili rat. Matija, puno hvala. Mislim da smo stvarno pokrili detaljno sve ovo oko bitke i e, nadam se da ćemo i neke druge isto do bitke drugog svjetskog rata kao što smo i dan D, jel, pokrit malo kasnije. Pa svakako prijedlog našim čitateljima, bože gledateljima, a ako vam se svidjela ova epizoda, onda molim vas predložite u komentarima jel, i eventualno neke druge stvari koje bi vas zanimale. Ne nužno drugi svjetski rat, ići ćemo malo i ranije i neke druge teme obratiti. Matija, puno hvala. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, bila je ovo je još jedna specijalna epizoda Prve linije. Gledajte nas i opet i nemojte se zaboraviti pretplatiti na YouTube kanal Jutrnjeg lista. Hvala lijepo i doviđenja.